Papigu! Bok, Papigo. Bok, mladiću Henry. Kako si danas, Papigo? Spremna za brod, Henry. Okružena sam ovdje svim ovim slikama mora. Osjećam vjetar u svom perju. Skoro je dobro kao i biti na brodu prije 100 godina. Je li istina da papige mogu živjeti dulje od 100 godina? Da, Henry. Što više, danas je moj 101. rođendan. Wow, sretan rođendan, Papigo. Sigurno si vidjela nevjerojatne stvari u svom životu. Jesam, Henry. Slijedi me i pokazat ću ti nevjerojatnu stvar. Moj djed je bio papiga glasovitog gusara i ostavio mi je svoju najvrijedniju stvar. Wow, što to, Papigo? Možda drvenu nogu? Ili gusarsku zastavu? Njegov najdraži povez za oko? Bolje od svega toga, Henry. To je karta s blagom. Može nas odvesti do bogatstva koje je skriveno stotinama godina. Kakvog bogatstva, Papigo? Ne znam, skriveno je. Možda ćemo otkriti ako slijedimo kartu s blagom. Da, ali potreba nam je gusarski brod da nađemo zakopano blago. Zato i nisam otišla u potragu. Imam jednu sjajnu ideju, Papigo. Mogao bih postati gusar. Mogli bismo isploviti na mojem brodu i zajedno pronaći blago. Da, to je sjajna vijest, Henry. U redu, morske životinje. Govori vam kapetan Henry. Napustili smo obalu. Očistio sam palubu i pripremio kormilo. Vrijeme je da isplovimo. Kapetane, trebali bi provjeriti kartu s blagom. Ne želimo naići na veliko strašno morsko čudovište. Odlična ideja, Papigo. U redu. Na koji način pronaći blago? Pa kao što vidite, kapetane, mi smo ovdje. I trebamo doći ovdje, proći pored velikog strašnog morskog čudovišta i stići ravno na pusti otok. Što si to rekla, kartu s blagom? Promrnjala si nešto. Zvučalo je kao... Veliko strašno morsko čudovište ispred nas! Napustite brod! Nema nas pojesti strašno morsko čudovište. Ajme meni, Henry. Ovo je najgori rođendan nikada. Rođendan! Jesi li rekla rođendan? Da, danas je njezin rođendan. Sretan rođendan, Papigo. O, ja volim rođendane. Osjećam se grozno jer sam te uplašio na tvoj rođendan. Mogu li što učiniti da se iskupim? Pa postoji jedna stvar. Željeli bismo doći na onaj pusti otok. Možeš li nas odvesti tamo? Mogu učiniti i više od toga. Skočite! Hvala, veliko strašno morsko čudovište. Sve za slavljenicu. Uspjeli smo, Henry. Stigli smo na otok s blagom. Izgleda kako je to mjesto ovdje. Jej, pa hajde, Henry, kopaj. Hej, što je to, Henry? Zlato? Dijamanti? Bolje od svega toga, Papigo. To je iznenađenje. To su stvari za zabavu. Moj djed je volio zabavu. Sretan rođendan, Papigo. Ovo je najbolji rođendan nikada. Kad je Henry upoznao Papigu, Sa svima on se smijao. Dan kad je Henry upoznao Papigu, s prijateljima on zabavio se. Henry! moja mama me zove, Papigo. Moram ići. Bilo je jako lijepo upoznati te. Zadovoljstvo je bilo moje, Henry, i hvala što si mi pomogao pronaći blago. Nema na čemu, Papigo. Doviđenja, Henry. Doviđenja, Papigo. Stižemo.